Ovaj skup je izraz naše želje da sagledavamo implikacije i izazove povratka religije na društvenu scenu u evropskim i bosansko-hercegovačkim okvirima. Smatramo da je odgovorno suočavanje sa napetostima između religija i sekularnih određenja stvarnosti, kao i sa napetostima između religija i unutar religija, bitna pretpostavka njihova ublažavanja. Naše polazište je da smanjenje tih napetosti u tokovima društvenog života u Bosni i Hercegovini, kao i širim evropskim okvirima, zahtijeva susretanje i otvorenu saradnju ljudi različitih pozicija i različitih opcija, formalnih i neformalnih, religijskih, političkih, znanstvenih, humanističkih. Nadam se da će ovaj skup biti djelotvorna potvrda naše spremnosti da se susrećemo i zajedno krećemo na putu boljeg međusobnog razumijevanja i saradnje. Da religija ne može biti samo privatna stvar, na što još polovinom 20. stoljeća ukazao ruski filozof Nikola Berdjajev, danas je sasvim jasno. Ako je vjera unutarnji put k Bogu, a jeste, religija onda predstavlja izvansku kolektivnu svijest proživljenu u zajedničkom obredu koji povezuje članove religijske zajednice u jedno tijelo. Uz to, jasno je da nije moguća potpuna autonomija religije u odnosu na druge oblike organiziranja koji za osnovu imaju druge sfere duha s kojima se ona susreće. Priznanje prava drugima na kolektivni religijski i kulturni identitet oduvijek je bilo jedno od važnih pitanja iz kojeg se sagledavala mogućnost ili nemogućnost zajedničkog života među ljudima. Pripadnici velikih religija i baštinici njihovih tradicija u svojim učenjima i praksi gradili su ili rušili mostove među ljudima. Povijest je puna primjera živog nadahnuća koje je inspiriralo ljude na povezivanje i razumijevanje, ali i najdubljih mračnih ponora u koje su se stropoštavali predstavnici religijskih zajednica pozivajući na mržnju i nasilje. Za muslimane, islam je svojevrstan način života, duhovni put kojim se oni kreću, razumijevajući sebe i svijet oko sebe. To vjerovanje koje im nalaže da čine dobro i da izbjegavaju zlo, kao i da mu se suprotstave kad ono pređe granice dozvoljenog. Spas čovječanstva, kako ga vidi islam, je u poštivanju Božjih zakona, u moralnom ponašanju, pravednom postupanju i dobročinstvu prema drugima. Skoro svako kuransko poglavlje o tome jasno svjedoči. Ipak, svjesni smo, a tome nas i Kur'an uči, da ni svijet islama nije jedini mogući kojem svjedočimo. Islam ne poznaje svijet koji bi bio dovoljan sam sebi, koji ne bi priznavao i drugima pravo na postojanje, na sreću i dostojanstvo. Kao što je to uvijek i bilo, a na što svete knjige upozoravaju, svijet se pokazuje odveć složenim i kompliciranim u odnosu kakav bi nama bio poželjan. Mnoštvo je naroda i rasa, religijskih sljedbi i kultova koji u isto vrijeme polažu pravo na vlastiti duhovni put, o čemu Kur'an svjedoči, da je Bog htio, jednim bi vas narodom učinio. Uz to, cijelu stvar dodatno komplicira i postojanje različitih religijskih podidentiteta, čak i unutar istog religijskog kruga, koji na sebe žele skrenuti pažnju i priskrbiti neku vrstu legitimiteta, ako ne i ekskluzivnosti. Priznanje drugačijeg religijskog pogleda na svijet od strane jedne religijske zajednice drugoj religijskoj zajednici u povijesti se često doživljavao kao izdaja zajedničke vjere, a heretički pogled unutar istog religijskog kruga samo su te odnose još više komplicirali. Najbolji primjer za to, koji je nama svima dobro poznat, jeste položaj Bosanske crkve u odnosu na druge dvije na ovim prostorima ili pak frakcijske borbe unutar svijeta islama između sunnija i šija. Kao i ranije, i danas nam se čini važnim iznova razmotriti mogućnosti religijskog teksta
u ovom slučaju Kur'ana i Sunneta, koji govore o jednom od fundamentalnih prava, prava priznanja drugog i drugačijeg. U svemu tome ne treba da zanemarimo ni nanose klasične islamske teologije i prava kao jednog dijela mogućnosti koji nam se pružaju u razumijevanju teksta koji se razvilo tokom vremena. Kada govorimo o ovoj temi, kako ističe Georges Korm, nužno je voditi računa o odmjeravanju elemenata stvarno proživljenih i zacrtanih ideala u religijskim izvorima, ali i u glavama teologa i pravnika. Svaki religijski tekst je ujedno i tekst idealnog, zamišljenog svijeta. On je gotovo uvijek prožet potrebom za idealiziranim savršenstvom koji teži da prikaže harmoničnu, neupitnu sliku svijeta zavijajući u grtač sebi svojstvene svetosti. Između tog uzvišenog ideala kojeg postavlja religijski tekst i stvarnosti nalazi se uravnotežena zajednica ljudi na koju i sam Kur'an na svojstven način upozorava. Prema učenju Islama, čovjek je, a ne neko drugi, odgovoran za svoj život, za svoj duhovni put. To znači da ga niko drugi ne može birati, niti preuzimati odgovornost za posljedice njegovog izbora. U vjeru nema prisile, nedvosmisleno će potvrditi Kur'an, kao i to da neće neko drugi u naše ime nositi teret odgovornosti za naše postupanje, to su jasne kur'anske poruke. Prema učenju Islama, samo Bog ima moć da prodre unutarnju svijest čovjeka i on, samo on, zna tajne koje čovjek u sebi nosi. Ako pažljivo razmotrimo izvore Islama, vidjet ćemo da nigdje ne postoji ni naznaka o duhovnoj vlasti nad ljudima koju bi Kur'an zagovarao. Čak ni sami vjerovjesnik ne može se smatrati vlasnikom ljudskih duša. Tako se u poglavlju Kehf kaže: i reci, istina dolazi od gospodara vašega, pa ko hoće neka vjeruje, a ko hoće neka ne vjeruje. Dok u poglavlju En-Nahl stoji: ako oni okrenu glavu, pa ti si dužan samo da jasno objaviš. A u poglavlju Yunus također stoji: da gospodar tvoj hoće, na zemlji bi doista bili svi vjernici. Pa zašto onda da ti naguniš ljude da budu vjernici? Ovdje je uputno ukazati i na skoro opće prihvaćenju postavku da religije zagovaraju ekskluzivnu sliku svijeta po pitanju spasenja ljudske duše. Po mnogima, ni Islam u tome nije nikakav izuzetak, jer ko traži drugu vjeru osim Islama, neće mu biti primljena. On će biti na drugom svijetu od onih koji su izgubili. Međutim, uzmemo li u obzir da je značenje riječi Islam predanost jedinome Bogu, koja se postiže činjenjem dobrih djela, onda to treba, bar što se tiče muslimanske teologije, uvjetno prihvatiti. Gore citirane riječi često se i ne mogu razumjeti bez pozivanja na prethodne riječi u ajetu koji glasi: reci, mi vjerujemo u Allaha i ono što je objavljeno nama i ono što se objavljuje Ibrahimu, Ismailu, Ishaku, Jakubu i unucima i ono što je dato Musau i Isau i vjerovjesnicima od gospodara njihova. Mi nikakve razlike među njima ne pravimo i mi se samo njima klanjamo. Dobro djelo, kako su vjerovali muslimanski racionalisti Mu'tezile, koristit će i muslimanima i nemuslimanima na sudnjem danu. Prema onome što su oni zagovarali u svojoj teološkoj misli za drugoga nemuslimana, nije sve izgubljeno. Ovakav stav Mu'tezila, mada je ostao u manjini u muslimanskoj teologiji, pokazuje pluralističku sliku onoga što nazivamo spašenim skupinama na drugom svijetu. Nju je moguće slikati interpretacijom kur'anskog teksta o nadi koja postoji za one koji dobra djela čine. Na tragu racionalističkog pristupa tumačenja objave, naš Husein Efendija Džozo, koji je u nekim svojim dogmatskim postavkama naginjao Mu'tezilima i školi Muhameda Abduhua, je smatrao da nema bitnih razlika u osnovnim principima objavljenih religija. Razlike su po njemu samo u načinu primjene, shvaćanja i razrade ovih principa. Neka se unutar svake religije
njeguje specifičnost, kaže on, a Kur'an dijeli ljude samo na dobre i hrđave, korisne i štetne. Bez sumnje Mu'tezile, kako oni iz prvih stoljeća islama, kao i ove moderne poput Abduhua i Džoze, u svoju doktrinu gradili su pozivajući se na kuranski tekst koji glasi: nisu svi isti, ima sljedbenika knjige, kršćana i jevreja, koji po svu noć Božju knjigu čitaju i mole se. Oni u Boga i onaj svijet vjeruju i traže da se čine dobra djela, a od nevaljalih odvraćaju i jedva čekaju da učine dobročinstvo. Oni su čestiti, bilo kakvo dobro djelo da učine, bit će za njega nagrađeni. Allah dobro zna one koji se njega boje. Na drugoj strani, Kur'an govori o slici ovoga svijeta onakvoj kakva ona u svojoj prirodi jeste. Ljudski korijen je zajednički, on vas stvara od jednog čovjeka i da na zemlji živite i da u njoj sahranjeni budete. Ali je ljudska duša pluralna, mnoštvo neponovljenih svjetova za sebe. Kur'an kaže: a doći ćete nam pojedinačno, onakvi kako smo vas prvi puta stvorili, napustivši staništva koja smo vam darovali. Sasvim je jasno, na što Kur'an upućuje, da je Bog preko ljudske duše, u koju je udahnuje svoga duha, stvorio pluralističku dušu svijeta i takvom je održava sve do danas. Ono što se od nas traži, a što nam se čini teškim, jeste priznanje prava drugome na duhovni put koji je jedan, a u isto vrijeme različit za svakoga. Od samog početka objave Kur'ana primjećujemo postojanje jasne svijesti o drugim zajednicama, u prvom redu jevrejskoj i kršćanskoj, kojima se priznaje vlastita vjerska praksa. Svakako, ovdje treba odvojiti politička pitanja koja su prisutna i u svetim knjigama od onih teološke naravi. Kada se govori o problemima među različitim vjerskim sljedbama, skoro uvijek se radi o kritiziranju političke prakse predstavnika ovih zajednica, dok se diskusija o teološkim pitanjima na koje Kur'an ukazuje odvijaju s puno uvažavanja. Kur'an sa sljedbenicima knjige u doktrinalnom smislu polemizira uz puno uvažavanje i poštivanje njihova dostojanstva, stavljajući prigovor na teološku doktrinu ili u nekim slučajevima na socijalna pitanja koja se razvila, navodeći racionalne i historijske dokaze za to. Tako nalazimo da Kur'an sljedbenike knjige, kako ih oslovljava, poziva zajedničkoj riječi, koju treba razumjeti kao poziv u suštinu vjere. Nakon rasprave, Kur'an konstatira da svako može ostati u svojoj religijskoj tradiciji, vama vaša, a meni moja vjera. Čini se da Kur'an ne zagovara postojanje jedinstvene ortodoksije u koju bi čovjek morao nužno da se preobrati. Islam se u Kur'anu predstavlja kao vjera širine, kao predanost Bogu, koji je svim zajednicama, a ne samo jednoj, podario vjerozakon ili put i program. Šta više, u Kur'anu to svjedočanstvo izravno stoji i njime se legitimira put drugih religijskih zajednica. Oni koji su vjerovali, pa bili oni Jevreji, kršćani i Sabejci, oni koji su Allaha i onaj svijet vjerovali i dobra djela činili, doista čeka nagrada od gospodara njihova. Ničega se oni neće bojati i ni za čim neće tugovati. Kur'an zagovara ono što bismo mogli nazvati našim jezikom autonomiju svake od tri konstituirane zajednice sljedbenika knjige. Svima vama smo zakon i pravac propisali, a da je Bog htio, on bi vas sljedbenicima jedne vjere učinio, ali on hoće da vas iskuša u onome što vam propisuje. Zato se natječite ko će više dobra učiniti, Bogu ćete se vratiti, pa će vas on o onome u čemu ste se razilazili obavijestiti. Kao potvrda priznanja autonomije koju Kur'an zagovara u odnosu na muslimansku, jevrejsku i kršćansku zajednicu, jesu i ove kur'anske riječi: mi smo objavili Tevrat, Toru, u kome je uputstvo i svjetlo. Po njemu su Jevrejima sudili vjerovjesnici, koji su bili Allahu poslušni i čestiti ljudi i učeni. Od njih je traženo da čuvaju Allahovu knjigu. A u drugom ajetu se kaže: neka sljedbenici Inđila, Evanđelja,
između sebe sude kako im je Bog objavio u njemu. Mada su muslimanski prvaci i vladari kao ni drugi, nisu se uvijek držali ideala koji je zapisan u Kur'anu, kur'anski tekst ukazuje na iznimnu potrebu poštivanja prava na različitost ljudi knjige. U političkom i pravnom sistemu, kojeg su muslimani tokom vremena izgradili, sljedbenici knjige Jevreji i kršćani uživali su jednu vrstu vjerske sudske autonomije u čemu svjedoče historijski utvrđene činjenice. Ovo navodimo ne ulazeći u kvalitet i intenzitet te autonomije, koji se mijenjao tokom vremena, a pogotovo u 19. stoljeću. Zaštita u sferi javnog prava, korištenja resursa, raspolaganja imovinom, slobodan pristup tržištu i javnim funkcijama u određenoj mjeri te drugi oblici poslovanja i službe bili su u većoj ili manjoj mjeri dostupni. Pored toga što Kur'an insistira na poštivanju slobode savjesti i autonomiji u personalnim pravima, kako smo već istakli, on stavlja u obavezu suprotstavljanje onima koji bi nasiljem uništavali tuđe bogomolje, crkve, sinagoge i džamije, u kojima se, kako Kur'an kaže, spominje Božije ime. U tome su svoja svjedočanstva zapisali i oni povjesničari s naših prostora koji su bili doista kritični prema upravi društveno-političke zajednice u kojoj su muslimani imali glavnu riječ. Tako, jedan od njih, dr. Tomo Smiljanić Bradina, koji u svom radu pod nazivom Pleme Brsjaci, navodi da je sultan Sulejman usred pobune naroda Brsja naredio da se hrišćani nasilno preobrate u islam, a crkve i manastire pretvore u džamije i tekije. Tome su se suprotstavili muftija Džemal i paša Nizi, navodi dr. Smiljanić Bradina, koji su savjetovali sultanu da povuče ovu naredbu, jer, kako on kaže, neće dati nikakva rezultata. Bez obzira na motiv koji stoji iza ovakvog postupka, nema sumnje da je pomenuti muftija svoju fetvu utemeljio na kuranskom tekstu, kojeg smo gore naveli, i tradiciji koja se bilježi od vjerovjesnika Muhammeda o zabrani skrnavljenja tuđih bogomolja. Zanimljivo je i ono što navodi povjesničar dr. Cima Ćirković u svom dijelu Srbi među evropskim narodima, kada je u pitanju izgradnja pravoslavnih crkava i manastira u Bosni pod osmanlijskom upravom. Ovo njegovo zapažanje važno je iz razloga što se od dijela pristrasnih historičara potpuno žele izbrisati iz naše svijesti primjeri vjerske tolerancije i suživota među našim narodima u vrijeme, kako oni vole reći, turskog zuluma. Svakako da je bilo teških trenutaka, zločina i razaranja, stradanja i muslimana i jevreja i kršćana u Europi, od Andaluzije do Balkana. Ali da se život samo na tome temeljio, to jednostavno ne odgovara istini. Sima Ćirković u pomenutom dijelu navodi, na području današnje Hercegovine, kaže on, koja je bila pod kršćanskim gospodarima i u sklopu pravoslavnih episkopija i mitropolija, tek je pod turskom vlašću podignut značan broj crkava. Podignuto je nekoliko velikih manastira, crkava za potrebe hijerarhije, Tvrdoško Trebinja, Žitomislić u Neretvu, Zavala u Popovom polju i drugi. U prvoj polovini 16. stoljeća, kaže on, na području Bosne su postojali manastiri Tavna, Vozuća, Gostović, Papreća pokraj Zvornika, Ozren u blizini Maglaja, Gomionica pokraj Banja Luke i drugi. A u Sarajevu, ističe on, nastalom tek nakon turskog osvajanja, već se 1520. prepisuje srpski bogoslužni rukopis. Uprkos kompleksnosti kuranskog teksta, kako zaključuje Georges Korm u svom dijelu Multikonfesionalne zajednice, granice tolerancije koje je vjerovjesnik Muhammed utvrdio su dosta jasne. Muslimanski pravnici i teolozi će moći na osnovi tekstova Kur'ana i predaja od vjerovjesnika vršiti arbitražnu posredničku ulogu između političke vlasti i njihovih podanika, kako među muslimanima, tako i među nemuslimanima. Tako muslimanski prvak Abdul Kadir Aude smatra da islam ne pravi razliku između muslimana i nemuslimana po pitanju pristupa javnoj državnoj funkciji. Po njemu, razlika među ljudima se ogleda samo u vjerovanju.
dok i dalje ostaje da važi opće pravilo jednakosti u pravima i obavezama, ostavljujući svakome pravo na religioznu slobodu. Ovome treba pridodati i osnovne postavke osmanlijske uprave s početka 19. stoljeća, utemeljene na carskoj naredbi Hati Šerif od Gulhane, koji je na temelju proklamiranih principa Tanzimata potvrdila slobodu vršenja javnih funkcija i muslimanima i nemuslimanima. Ova carska naredba je potvrdila da je princip islamskog prava kojima su zajamčeni sigurnost života, čast i slobodnog vlasništva, pravedno javno sudstvo te jednakost vjera. Muhammed Abduhu, zasigurno jedan od najvećih muslimanskih teologa i pravnika 20. stoljeća, pozivajući se na praksu javne uprave u muslimanskim zemljama iz najstarijih vremena dinastije Emevija i Abasija, smatrao je da je vlast u islamu građanske, a ne religiozne naravi. Povijest islamskih zemalja i hronike muslimanskih vladara govore nam o tome, o puno primjera u kojima se vršenje javnih funkcija u državnoj upravi povjerava Jevrejima, kršćanima i drugim iz razloga državnog i javnog interesa. Ozbiljni istraživači multikonfesionalnih odnosa, kakav je bio George Korm, zaključuju da je Muhammed spasio muslimane, a time ljude općenito, od zabluda rane zapadne srednjovjekovne teologije, koja je zagovarala istrebljenje nevjernika bez ikakve razlike. Nažalost, vjerska praksa ljudi nije uvijek u srazmjeri s onim što je zapisano u svetim knjigama, bilo da se radi o muslimanima, kršćanima, jevrejima ili drugima. Vidjeli smo to i na primjeru rata u Bosni i Hercegovini, a gledamo i danas svojim očima kako nestaju čitave religijske skupine kršćana, jezida, muslimana na području Sirije, Iraka, Palestine, Mijanmara i drugih zemalja. Povijest nam iznova svjedoči da su za ljude najpogubniji duhovni zidovi koji se među njima podižu, a podižu ih svi, teolozi, historičari, političari, nacionalisti, rasisti i drugi. Pod njihovim zidinama pali su milioni nevinih ljudi. Zato je priznanje drugog i njegovo pravo na ispovijedanje vjere i obreda, tako teško i tragično za pripadnike monoističkih vjera? Zar nas sve ne bi trebalo poučiti biblijsko-kuransko kazivanje o Habilu i Kabilu, odnosno o Abelu i Kainu? Bog je htio njihov obred učiniti različitim, kao i puteve naše vjerske prakse i etničke pripadnosti, da bismo se upoznavali. Ukoliko želimo ostati vjerni zavjetu, zapisanom u našim svetim knjigama, morat ćemo pravo na izbor vjerovanja i razlike u obredima, kulturama i tradicijama razumijevati kao Božju volju i bogatstvo ljudskog roda i to našim sljedbenicima češće ponavljati. Dozvolite da na samom početku ovog našeg pozdravnog obraćanja prije svega pozdravimo veoma poštovanog i uvaženog domaćina, gospodina Reisa i njegove saradnike i da im čestitamo na organizaciji ovog okruglog stola sa veoma aktuelnom temom za sve nas u Bosni i Hercegovini. Bosansko-hercegovačko društvo i bosansko-hercegovačke perspektive u svjetlu naših religija, uvijek aktuelnog sekularizma i naših pluralizama, tema je koja mora i treba da privuče pažnju svih nas. Ovo je pitanje koje se stavlja pred nas i kao tema naše odgovornosti. Nadamo se da će ovaj okrugli sto imati uspješan rad i da će baciti novo svjetlo na postavljeno pitanje, te da će donijeti dobre zaključke koji će biti korisni ne samo nama iz crkava i vjerskih zajednica, već i samom BH društvu. Činjenica da su naše tri religije, judaizam, hrišćanstvo i islam, istorijski utemeljene u Bosni i Hercegovini, one su životno i kulturološki vezane kako za narode Bosne i Hercegovine, isto tako i za samu državu Bosnu i Hercegovinu. Ali ovo nije ništa naša posebnost, kao neki
kako neki govore, u ostalom, sve države svijeta imaju i svoje religije, svoje pluralizme i svoje sopstvene sekularizme. Danas se nameće globalno sekularno pitanje što neminovno izaziva sukobe civilizacija širom svijeta. Mi Božjom voljom i božanskim prizivom, predstavnici naših religija, crkava vjerskih zajednica, imamo i odgovornost za sve ono što se u ime naših crkava i naših religija dešava u Bosni i Hercegovini, ali i širom svijeta. Voljeli bi da se ovaj naučni skup pozabavi i ovim aspektom. Nerijetko se odgovornost predimenzionira do mjere da neki misle da sve zavisi od nas, predstavnika crkava vjerskih zajednica. To je potpuno pogrešan pristup poimanju uloge religija u jednom društvu. Paralelno sa crkvama i vjerskim zajednicama postoji društvo sa svim svojim posebnostima, zahtjevima i prohtjevima, društvo sekularno, koje Isus Hristos naziva svijetom, od kojeg je izabrao svoje učenike i sledbenike i odredio im da budu svjetlo svijetu, sol zemlji i lovci ljudima. Korelacijom naših religija sa svijetom stvaraju se kulturološke i svake druge različitosti koje su de facto naši pluralizmi, koji su u suštini plodovi sa postojanja, miješanja, uzajamnosti religija i svijeta. Oni su naša BH realnost, ali istovremeno i kulturološko bogatstvo koje treba da cijenimo i poštujemo. Ono što naše BH pluralizme čini posebnim jesu ne toliko religijski, koliko nacionalni i istorijski elementi koji nerijetko jesu uzročnici nesporazuma, pa čak i sukoba. O tim aspektima i problemima treba otvoreno razgovarati kako na ovom, tako i na drugim istim ili istovjetnim naučnim skupovima. Od rešavanja problema suprotstavljenih pluralizama, a ne religija i sekularizma, zavisi i BH perspektivnost. Religija i sekularnost u novim odnosima tema je okvirna ovog okruglog stola. Ovaj okrugli stol priređuje rijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Zato iskreno pozdravljam gospodina Reisa Huseina Efendi Kavazovića kao sve njegove suradnike, kao i sve sudionike na ovome skupu. U ovom svijetu sve je mijena. Ritam i pristup stvarnosti često je opterećen raznim stavovima kroz koja treba prosuđivati. Za vrijeme bivšeg sustava koji se nazivao socijalistički i materialistički, nametnuo je ateističko gledanje. Tada su često ljudi silom prilika, mnogi živjeli dvostruki život, onaj u svom srcu i obitelji, a drugi u društvu ili kako zahtjeva javno mnijenje i politički sustav. Ne bih rekao da nisu ti ljudi bili vjernici, nego su se krili ili su se izgubili u tom ozračju javnog mnijenja. Urušavanjem tog sustava, demokracija nije uspjela zaživjeti jer je nametnut vrlo okrutni rat koji je donio strašne zločine. Čak su ih činili u ime vjere, što je najveća uvreda Boga i vjere. Ljudi koji su zaustavili rat često su znali okrivljivati vjeru ili religiju, da su krivi jer su različiti, pa je to zato nastao rat. A u biti je zloupotrebljena različitost kako bi se stvarao huškački mehanizam mržnje koji je temelj rata. Tada se dobio dojam, sada, da se povećao broj vjernika. A u biti ljudi su samo slobodnije mogli izražavati svoje vjerske osjećaje. Taj broj povećanja je relativan,
jer vlada veliko vjersko neznanje, pogotovo da se to pretoči u prakticiranje. Nije dovoljno reći ja da vjerujem, ako ne živi svoje vjersko uvjerenje. To nam pokazuje toliki broj korupcije i kriminala. Kada promatramo ovu temu koja je u središtu, onda jasno želimo reći da se stvori takva vladavina zakona gdje se ostvaruju vjerska prava i slobode, da svatko može živjeti svoje uvjerenje. Takvu sekularnu državu trebamo, a ne sinkretizam, gdje će se nijekati vlastiti identitet. Nije slučajno nastala uzrečica u Bosni i Hercegovini da se svatko po svom zakonu moli. A tko iskreno Boga moli, taj čovjeka voli. Zato on vrijedi ona besjeda, svoje voli, tuđe poštuje. Prevažno je ugraditi u mehanizam života put dijaloga koji će nam pomoći upoznati jedni druge, znati poštivati ono što je drugima sveto, da to nikad i ničim ne povrijedimo. Nikad ne smijemo dozvoliti tumačenje vlastitoga da bude kroz napadanje drugoga. To je posebno na našim područjima osjetljivo. Zato ovakvi susreti i naglas razmišljanja razbijaju ono nametnuto da onoliko svoje volim koliko drugoga isključujem. Za dijalog su sposobni ljudi koji znaju razgovarati iz vlastitog uvjerenja uvažavajući drugoga. Takav stav moramo ugraditi i u Bosnu i Hercegovinu i u Europu. U Bosni i Hercegovini ne smijemo preslikavati kalupe drugih koji nemaju ovakvu prošlost i ovakvu stvarnost. Pogotovo ovako skrojiti društvo u kojem se teško snaći, pa se onda traži dežurnog krivca u vjeri ili religiji. A to su isto činili i komunisti koji su fantastično izmislili naziv opijum za narod. Zato želim da ovaj okrugli stol istinski dotakne sve te teme koje su naše stvarnost i da ugradimo u javnost da mi postojimo jedni s drugima i na neki način imamo jednaka prava i jednako dostojanstvo, da svatko živi slobodu savjesti. E to je važno ugraditi u društvo. Društvo na neki način, posebno u ovoj zemlji, nedostaje jedna struktura koja će surađivati s vjerskim zajednicama. Da li će to biti ministarstvo ili neko drugo, ali nedostaje. Evo, Europa ima čovjeka za religijske odnose i druge države imaju ministarstvo za vjere i religije. Kod nas to još nedostaje. Mi moramo ugraditi u to društvo kako bi sekularno društvo radilo svoj posao, a mi u svojim vjerskim zajednicama i crkvama radili svoj posao. A čovjek je onaj koji je na neki način središte svih djelatnosti i države i naših vjerskih zajednica. Kako bi ugradili moralna načela u život čovjeka i moralna načela u društvo. Time mi iz svojih djelatnosti izgrađujemo zdravo društvo. Odnos religija i sekularnosti je, ja mislim, odnos koji postoji od kad je svijeta i vijeka. Bilo da se natječemo u tome čija je vjera bolja, bilo da se natječemo u tome kako treba tumačiti jednu te istu stvar. To je nešto što je jednostavno valjda u čovjeku usađeno, da se uvijek takmiči i sa sličnim, a još više sa onim koji je malo drugačiji. Mi živimo u Bosni i Hercegovini i Bosna i Hercegovina je zemlja koja je od 45. do 90. bila socijalistička, bila je ateistička. Religija ne može se reći da je bila zabranjena,
ali nije bila baš rado viđena. Onaj koji je bio spreman da rizikuje da ne bude primljen u partiju, pa samim tim da ne bude direktor, je išao i u crkvu i u džamiju, a Boga mi i u sinagogu, a bilo i onih koji su bili vjerni svoje vjerovanju i koji su to nastavili, pa šta bude da bude, ali čini mi se da malo ko može reći da im je zbog toga pala glava. Naravno, kad govorimo o tome, kod Jevreja je mala razlika što Jevreji su Jevreji i po vjeroispovijesti i po nacionalnosti. I zbog toga koji puta živeći u Bosni i Hercegovini došao sam u smiješnu situaciju da malte ne zavidim Albaniji u kojoj su svi Albanci. Niko ne spominje ko je musliman, ko je pravoslavac, a ko je katolik. Jer to je apsolutno nevažno dogodice jer su svi Albanci. U Bosni i Hercegovini svega ima, samo nema Bosanaca i Hercegovaca. Nema ih ni prema Ustavu, nema ih ni na popisu stanovništva, nego smo svi ovdje ili Bošnjaci, ili Srbi, ili Hrvati, eto nađe se i poneki Jevreji i ostali. To je ono što je nas jednostavno bez potrebe jako duboko podijelilo i religije htjelo gotovo da dovede u jedan neprijateljski odnos, u jedan sukob, jer ako je država tako organizovana da se sve radi po nacionalnom ključu, da je za sve bitno predstavnik čijeg naroda šta radi i to često dovodi do apsurda, da je meni jako važno da moj čovjek bude šef hirurgije. Ali ako ne daj Bože ja moram da operišem slijepo crevo, ja ne tražim onog svog direktora, nego pitam ko je najbolji doktor za slijepo crevo, bez obzira koje vjere bio i nacionalnosti. To je ono što je Bosna i Hercegovina. Mi smo uspjeli, nakon ovog krvavog rata koji je, hvala Bogu, iza nas, i nadam se da se nikada ništa slično neće ponoviti ni nama, ni nikom drugom, uspjeli da upravo razgovarajući i stalno držeći otvorene odnose između svih vjerskih zajednica i crkava ovdje, formiramo Međureligijsko vijeće ne kao nadvjersku organizaciju, nego kao mjesto susreta različitih vjera i vjerovanja i mogućnosti uspostavljanja zajedničkog stava u svim našim odnosima sa državom. Međureligijsko vijeće traje već preko 20 godina i samim tim mislim da je ovim svojim trajanjem dokazalo i svoju mogućnost i potrebu postojanja. Naravno, taj tolerantni odnos između članova Međureligijskog vijeća koji pokušavamo da provedemo na svim nivoima od samog vrha pa do svake zajednice u Bosni i Hercegovini gdje postoje pripadnici dvije, tri ili negdje i sve četiri vjerske zajednice u našoj zemlji na zajednički rad. I riječ tolerancija koja nije uvijek najsretnija zato što tolerisati nekoga znači trpiti ga, a ne znači raditi zajedno s njim. Mislim da je nešto što je potrebno i odnosu religije i sekularizma. Jednostavno moramo shvatiti da nisu svi spremni da budu vjernici na onakav način kako to vjera traži. Nisu spremni da kad treba poste, bilo za Jom Kipur jedan dan, bilo za Ramazan čitav mjesec, nisu spremni da se u korizmi odreknu bilo čega, nisu spremni da idu i da pale svijeće za sve one pokojnike za koje bi to trebalo i moramo im dozvoliti da ima i takvih. Pogotovo što je tema ovog okruglog stola religije i sekularnosti u novim odnosima. A novi odnosi su 21. vijek koji nije postojao ni u 19. ni u 18. pa Boga mi ni u 20. vijeku.
Upravo taj visoki nivo tolerancije, razumijevanja i shvatanja drugog i drugačijeg, mislim da je ono što trebamo da postignemo i u Bosni i Hercegovini. Ako ništa, trebamo da pokušamo da ne optužujemo druge i drugačije, što su drugi i drugačiji, nego da im to dozvolimo, pa bez obzira da li se, kao što svi mi kažemo, mole istom Bogu, jer je Bog jedan, samo u različitim objektima i različite načine, ili se uopšte ne mole Bogu, nego žive svoj život pokušavajući da budu samo ljudi, a to je, čini se, najteže postići. U tom smislu, ja želim puno uspjeha ovom okruglom stolu. Nadam se da će rezultat današnjih diskusija biti i publikovan i da ćemo svi, ako nećemo danas biti u mogućnosti da čujemo, biti u mogućnosti da pročitamo mudre riječi koje su izgovorili, a na nama je da se svi zajedno trudimo da pronađemo pravi odnos između religije i sekularizma, jer jednostavno mi smo i kao Međureligijsko vijeće, kad smo se formirali, pokušali da vidimo kako to Evropa radi. I onda smo konsultovali vjerske zajednice ili slične institucije u desetini evropskih zemalja i ne mogu da kažem drugačije nego da smo konstatovali da svaka zemlja ima svoj odnos sekularizma i religije organizovan na drugi način. Ili kako je to Lav Tolstoj rekao počinjući Anu Kareninu, sve sretne porodice su slične jedne drugima, a svaka nesretna je nesretna na svoj način. Nadam se da Bosna i Hercegovina treba da izbjegne tu nesreću i da postigne sklad između vjerskih zajednica i sekularizma. Spoštovane dame i gospoda, salam aleikum, šalom haverim, mir za vama, peace be with you, dobar dan za svim. Svi članovi društva imaju svoju ulogu, a vjerski dužnosnici imaju posebno značajnu ulogu jer inspiriraju narod, daju im primjer kako živjeti. Mnogi vjerski lideri u Bosni i Hercegovini imaju veći autoritet nego političari. Jako je važno da taj svoj autoritet iskoriste za opće dobro, za pomirenje i za postizanje pravednog društva. Mi trebamo vjerske poglavare koji znaju da vode dijaloge interne i eksterne.